Ja sam Bošnjak, dičan junak, vjeran svetom domu svome, vjeran slavi svojih djeda i narodu bosanskome. Njegov ponos na mom srcu ko amanet sveti stoji, ponos koji nigdje ne da da se Bošnjak lava boji. Majka me Bošnjakinja zaklinjala svojim mlijekom za čast ove časne grude da proljevam krvcu rijekom, da joj služim ko što služi rob svojega gospodara, da je branim od dušmanskih bojnih koplja i hanđara. Na tvoj poziv, evo s mačem na mejdan ti stupam smjelo, u poganoj tvojoj krvi da trijumfa vezem djelo, s tvojom krvi da sapirem crnu ljagu s roda svoga, crnu ljagu što je rodio izdajicu prokletoga, izdajicu uspomeni svojih dijela slave stare, što se drzno blatnom rukom da svetinje njine tare. Al što rekao Homejdanu? Ne, nikada Srgijom takom. Bošnjak junak bojni mejdan dijeli samo sa junakom, a ti sakri mrsko lice ispred svijeta cijeloga. U podzemlje mračno bježi izdajico roda svoga, jer nad tobom rodnog neba zlatnog sunca plaču zrake, plače jasna mjesečina i treptanje zvijezde svake, plače svaki zemni atom na kog tvoja noga stane, svaka travka tebi kliče, izdajica nek propane. Sakri lice izdajicu, nek ne pljuju ljudi na te, a znaj i to, izdajicu i pod zemljom klevete prate.